Dobar vam dan i dobro došli u video lekcije za četvrti razred. Danas ćemo se baviti frazemima u okviru teme u Zoopolisu. U današnjoj video lekciji moći ćete prepoznati frazeme kao dio leksika i objašnjavat ćete njihova značenja. Nadalje, koristit ćete frazeme u određenome kontekstu i uočavati frazeme u odnosu sinonimije i antonimije, te njihovu jednoznačnost i višeznačnost. I na kraju moći ćete se služiti rječnicima, primjerice hrvatskim frazeološkim rječnikom. Za praćenje video lekcije pripremite bilježnicu, olovku i računalo ili tablet s internetskom vezom. Ovaj video zapis možete zaustaviti u bilo kojem trenutku da biste riješili zadatak, ponovno preslušali sadržaje ili ih zapisali, a zatim ga možete ponovno pokrenuti. Zaustavite video lekciju, slijedite upute i zabilježite. Najprije razmislite, a zatim osmislite nekoliko rečenica tako da u svakoj od njih upotrijebite riječ kruh i istodobno iskažete sljedeće. Da je baka veoma dobra, da je pisanje težak posao, da naporan rad donosi uspjeh itd. Nakon toga objasnite jeste li riječ kruh rabili u doslovnom značenju. Usporedite naša rješenja sa svojim bilješkama. Dakle, vaš je zadatak bio iskazati baka je veoma dobra, ali tako da upotrijebite riječ kruh. Jedno od mogućih rješenja glasi: moja je baka dobra kao kruh. Usporedite i ostale primjere sa svojim rješenjima. Zaustavite video lekciju, slijedite upute i zaključite. Najprije promotrite rečenicu. Nakon što mu je propao posao, bojao se da će živjeti na kruhu i vodi. Objasnite značenje izraza živjeti na kruhu i vodi. Zamijenite jedan član izraza živjeti na kruhu i vodi nekom drugom riječju. Je li zamjena promijenila značenje toga izraza? Obrazložite svoj odgovor. Rješavajući prethodni zadatak, mogli ste zaključiti da izraz živjeti na kruhu i vodi znači vrlo siromašno živjeti. Zamijenimo li jedan član toga izraza nekom drugom riječju, primjerice živjeti na kruhu i soku ili živjeti na sendviču i vodi, značenje će se promijeniti. Naime, taj izraz više nećemo razumijevati u prenesenome značenju, nego ćemo ga shvaćati doslovno. Zapamtite, izraz živjeti na kruhu i vodi je frazem. Frazem je ustaljena veza riječi koja ima stalan sastav i raspored sastavnica, a značenje joj se obično ne izvodi iz značenja sastavnica. Riječ frazeologija ima dva značenja. Prvo, to je jezikoslovna grana koja proučava frazeme i frazeološki sustav. I drugo, to su svi frazemi kojega jezika. Promotrite oblak riječi sastavljen od frazema. Ako želimo kazati da smo u velikoj nevolji, možemo reći: u gadnom smo sosu. No ako kažemo da smo u ljutom sosu ili gadnom umaku, značenje više neće biti isto. Dakle, ponavljamo da frazem ima stalan sastav i raspored sastavnica, a značenje se ne izvodi iz doslovnog značenja sastavnica. Na sljedećoj sličici nalazi se ulomak iz teksta Nive Sopačić. Pažljivo ga pročitajte, a zatim slijedite upute. Zaustavite video lekciju i pažljivo pročitajte sljedeći tekst. Nije mi bilo ni u peti pripovijedati vam Markove konake bez kraja i konca. Samo sam malo bacila pogled na svijet oko sebe i na blisku prošlost. Dalje nastavite sami. Ponovno zaustavite video lekciju i usporedite svoje bilješke.
Najprije promotrimo značenje frazema. Frazem nije mi bilo ni u peti znači ni ne pomišljati, nemati ni u primisli. Frazem, pripovijedati vam Markove konake, znači pripovijedati vam nadugačko i naširoko. Promotrite značenje i ostalih frazema. Rješavajući ovaj zadatak, mogli ste zaključiti da se frazem sastoji od najmanje dviju punoznačnih riječi. Nadalje, mogli ste zaključiti da riječi unutar frazema ne mogu zamjenjivati svoja mjesta. Primjerice, izraz "sreća se nasmiješila" nije više frazem. Također, nijedna riječ unutar frazema ne može se izostaviti ili zamijeniti drugom riječju. Primjerice, izrazi "pripovijedati vam Ivanove konake" ili "provlači se nit" više nisu frazemi. Razmislite, komentirajte ako imate priliku i zabilježite. Promotrite sljedeću rečenicu. Otišao je i za sobom porušio sve mostove. Objasnite što znači frazem porušiti mostove. Zatim se prisjetite frazema čije će značenje biti jednako zadanome frazemu i suprotno zadanome frazemu. Zaustavite video lekciju i usporedite svoje bilješke. Dakle, frazem porušiti mostove znači prekinuti sve odnose. Frazem porušiti mostove možemo zamijeniti frazemima spaliti mostove ili zatvoriti vrata za sobom, a da ne promijenimo značenje. Riječ je o frazemskim sinonimima ili istoznačnicama. Suprotno značenje frazemu porušiti mostove imaju frazemi sagraditi mostove ili otvoriti širom vrata. Riječ je o frazemskim antonimima. Ponovno zaustavite video lekciju, razmislite, komentirajte ako imate priliku i zabilježite. Nakon što promotrite sljedeće rečenice, ovaj zadatak tvrd orah i za najbolje matematičare i on je tvrd orah i bit će teško uvjeriti ga, objasnite što znači frazem tvrd orah u svakoj od njih. Potom promotrite rečenice "zinuo je od čuda kad je vidio poklon" i "čuo je svoje ime i zinuo od čuda" i objasnite što znači frazem "zinuti od čuda" u svakoj od njih. Usporedite svoje bilješke. U rečenici "ovaj zadatak tvrd orah i za najbolje matematičare" frazem tvrd orah znači težak, gotovo nerješiv problem. U rečenici pak "on je tvrd orah i bit će teško uvjeriti ga" frazem tvrd orah znači nepopustljiva osoba. Može se zaključiti da je frazem tvrd orah zapravo frazemska višeznačnica. U drugom pak primjeru frazem "zinuti od čuda" ima isto značenje u obje rečenice. Možemo zaključiti da je riječ o frazemskim jednoznačnicama. Pred vama se nalazi još jedan ulomak iz teksta Nive Sopačić. Pažljivo ga pročitajte, a zatim slijedite upute i zabilježite. Sada okrećem novu stranicu. Promjena za 180 stupnjeva. Je li to prava stvar? U svakom slučaju nije to mala stvar. Dalje nastavite sami. Vaš je zadatak razvrstati istaknute frazeme u tablicu prema njihovu podrijetlu. Podsjećamo da se u radu možete služiti hrvatskim frazeološkim rječnikom. Zaustavite video lekciju i usporedite svoja rješenja. Frazeme ste razvrstali na biblijske, one antičkoga podrijetla, nacionalne frazeme, frazeme iz književnih djela
i frazeme vezane uz različite ljudske djelatnosti. Zapamtimo. Frazem je ustaljena veza riječi koja ima stalan sastav i raspored sastavnica, a značenje joj se obično ne izvodi iz značenja sastavnica. Frazemi mogu biti u odnosu sinonimije i u odnosu antonimije. Također, možemo govoriti o frazemskim jednoznačnicama i frazemskim višeznačnicama. I na kraju, frazeme prema podrijetlu možemo podijeliti na biblijske, one antičkoga podrijetla, nacionalne frazeme, frazeme iz književnih djela i frazeme vezane uz različite ljudske djelatnosti. Zaustavite video lekciju i provjerite svoje znanje. Najprije protumačite pojmove frazem i frazeologija. Zatim možete odabrati 2 do 3 frazema iz baze frazema hrvatskog jezika na sljedećoj poveznici. Objasnite njihovo značenje. Osmislite rečenice u kojima ćete ih upotrijebiti. Izdvojite jednu rečenicu i preoblikujte frazem. A zatim objasnite što se dogodilo s obzirom na značenje rečenice. Potom možete grafički u obliku grozda prikazati sinonimske i antonimske frazeme i navesti primjere. I na kraju objasnite podjelu frazema prema podrijetlu. Za svaki izvor navedite nekoliko primjera. Pred vama se nalazi izbor zadataka za samostalan rad. Zaustavite video lekciju i riješite ih. Želim vam uspješan rad i pozdravljam vas do iduće video lekcije.